A tamo se više ne može živjeti, to je više nenormalno, svaki dan mi se smuči. Uvijek vidim tenkove i svaki dan vidim tenkove. Tamo je Osijek, tamo kraj gdje ja stanujem, Vijenac Ivana Meštrovića, to se uopće više ne može prepoznati. Je to bilo sve lijepo, tamo škola je bila čitava, sad je škola cijela razrušena, sve do temelja. Koji si gdje razred? 5. B. Vidim da si i ljut i nesretan. Šta da vam kažem? Se više ne može podnijeti. Mora sam doći zato. Tamo se više ne može živjeti ništa. Već su nam, tamo su razrušili most da više niko ne može ni otići ni doći. Opkolili su cijeli Osijek. A kad su most, nama su vrata otišla štok, pala su mogli kogod ući. Pucali su sa balkona, četnice su ušli, pucali sa balkona. Dobro, sad je tamo mirno, ali prije dok sam ja bio, to se više nije moglo podnijeti. Nije lako, znam. Reci mi, sad ješ tu, u Zagrebu si sada, Da. ja? Ja sam te našao ovdje u jednom dijelu Zagreba gdje ste imali jednu malu priredbu. Da. Krenuo si u novu školu. A šta sam drugo mogu? Ne mogu se vratiti, a moram raditi nešto. Krenuo sam da. Ti si pametan dečko pa ćeš nešto smisliti dobro, jel? A najpametnije je da ti ostaneš dobar učenik, jel? Da. Neće ti biti lako ni ovdje. Kako ti je među ovom djecom u Zagrebu? Svi se brinu o meni, ipak mi nije tako lijepo kao u Osijeku. Pa šta? Žudim za onim starim društvom.